Di ste ljudi? Proteklih mjeseci su se u svijetu dogodile neke zanimljive stvari. Takav Carson, jedan od najpoznatijih novinara na youtube i ne samo na youtube nego i u cijelom svijetu, naime, Takav Carson je radio za CNN i za Fox News, Fox News ga još uvijek mora plaćati, znači moramo isplatiti nekih 20 miliona dolara, mada on više uopće ne radi za njih. Znači ovaj čovjek je dosta sposoban, kada je novinarstvo u pitanju, uvijek je tamo gdje treba biti i tako je zapravo istekao svoju slavu. No ono što je takav kason ovaj puta uspio je to da je napravio nešto što već dugo vremena od američkih novinara niko nije uspio, naime napravio je intervju sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. To vrlo vjerovatno već znate. Ovaj video je jako puno ljudi pogledalo, preko 18 milijuna ljudi i ako vas zanimaju ovakve stvari pogledajte ga iako je dosta dug, preko 2 sata, ali dosta zanimljiva tema. Za ovaj intervju, naravno, unaprijed, niko nije znao, znači do zadnjeg trenutka, kada će se zapravo i dogoditi. Svi su mislili da Tucker ide u Rusiju, u Moskvu, da Snowdena intervjuira, no međutim pokazalo se nešto sasvim drugačije. I ova vijest je ne samo u Americi, nego i u cijelom svijetu eksplodirala kao bomba. Jako puno ljudi slavi ovog lika na nekakav način, za neki svoj sobstveni način, Mada ja mislim da ga ne bi trebalo baš toliko dizati u nebesa. Naravno, nastala je euforija oko tog svega. Taker je napravio intervju sa jednim od najzloglasnijih totalarističkih predsjednika u povijesti uopće. I predstavio ga je u nekakvom dobrom svjetlu, ajmo to reći tako. Ali na kraju krajeva respekt i za Takera koji se mora suprostaviti i svojoj državi, svojoj vladi, naime oni su ga odmah proglasili izdajnikom, da je to što on radi potpuno nepotrebno. Čak se i pričalo da će mu zabraniti povratak u Ameriku i takve stvari što se na kraju nije desilo, jel? Jer zato zapravo ne postoji nikakav razlog, on nije ništa napravio protuzakonito. On je samo jedan novinar, jel tako? No ono zašto sam ja htio napraviti ovaj video danas je nešto sasvim drugo. Nema veze sa Vladimirom Putinom, ta priča me zapravo i ne zanima baš previše. Ono što je mene zapravo zainteresiralo je takav znači ovaj novinar koji je zapravo Putina predstavio u nekakvom dobrom svjetlu, mada svi znamo da Putin to nije. I nemojte sada misliti da sam ja simpatizer Amerikanaca, ovih i onih, ja nisam simpatizer ni jednog političara u svijetu, tako da ne morate mi ostavljati negativne komentare i misliti da sam ja plaćen od ovoga i od onoga, jer često to radite. Ovo je samo neko moje objektivno mišljenje na sve to i na svu tu euforiju oko ovog lika, oko ovog intervjua koje je on napravio sa Putinom, ali je htio Putina pri tome predstaviti u nekom dobrom svjetlu. Što je meni zasmetalo, jer ako si ti novinar, ti trebaš biti neutralan. Trebaš napraviti neku objektivnu priču. Jedna od tih priča koju je on napravio tih dana kada je boravio u Rusiji u Moskvi, je ta da je išao u supermarket u kupnju i napunio je košaricu za 104 dolara. Znači, on je napravio usporedbu sa Amerikom jer ta košarica u Americi košta 400 dolara. I onda je on tu naveo kako to da jedan takav zao čovjek kao što je Putin svom narodu omogućuje da oni za 100 dolara napune košaricu punu svega i svačega, znači idu kući sretni i zadovoljni, a u Americi to košta četiri puta više gdje vas vlast voli, gdje sve radi za vas, gdje imate demokraciju, gdje nemate totalistički režim, no da li je to zapravo tako kako on to sve predstavlja? Ajmo vidjeti prvo video pa ćemo vidjeti malo prokomentara sa. Znači ovdje vidimo takera ispred trgovine. Tu je malo prokomentirao kako je propaganda, znači u cijelom svijetu prije uvođenja sankcija i toga kako su oni zapravo prikazivali Rusiju, kako izgledaju njihove trgovine, kako izgleda njihova svakodnevnica jel. Znači, on je tu odmah napravio usporedbu kat, kako je to bilo i kako to zapravo stvarno izgleda sada u supermarketima u Rusiji. Evo ovdje vidimo kako uzima kolica, nešto se jako čudi što ubacuješ, ne znam, 10 centi, 50 centi ili kod njih rubalje da bi uzeo kolica, ne znam kakva je to, kakva je šema u Americi. Evo napišite mi u komentare kako se kolica to uzimaju. u Americi, ne znam stvarno koji je sistem, da li ih možeš bez love uzeti i ne pa ponet kući a to je zapravo samo jedan vid zaštite. Ovdje on prikazuje isto ove stepenice koje mi imamo isto u istoj Europi da kolica ne mogu skliznuti dole. Ne znam kak je u Americi stvarno napravljeno, da li imaju nekakve kočnice ugrađene ili što već. No međutim to je nepotrebno. Ne znam zašto je to uopće komentirao i pravio toliku halabu kako toga ovdje prikazuje kako on mora proći kroz čitav shopping centar da bi došao u dio gdje je supermarket. To imamo i u Njemačkoj i svuda. Mislim da je u Americi nije uopće ništa drugačije. I sada to vidimo kako Tucker tovari, znači stvari, svakodnevnice, kruh, voće, povrće, bla bla bla. Malo ćemo, malo ćemo naprijed brzati. Znači on u biti kupuje namirnice koje bi 90% ljudi od nas kupovali. I sad ovdje ima jedan dio gdje prikazuje... Kako unatoč sankcijama, znači svi su govorili kako u Rusiji nema ničega na policama, no međutim ovdje vidimo snikers, mars, žilec, znači proizvode koji zapravo ovdje ne bi trebali biti, jel ako su uvedene sankcije Rusiji, ovi proizvodi ne bi trebali biti tu. I sada je on tu isto na neki način prikazao to sve u nekom dobrom svjetlu, znači Super je što Rusija zapravo ima te proizvode na policama, a svi tvrde da oni to nemaju. Na kraju je platio račun, stoji nešto dolara. No ono što ljudi ne primjećuju u ovom videu, evo ja ću sad ovdje zaustaviti malo da pogledate iza njega i što primjećujete prvo. U trgovini nema nikoga. Da li je to sad puka slučajnost da stvarno u trgovini u tom trenutku kada su oni snimali nema nikoga, ne znam. Ali moje mišljenje je da ljudi zapravo uopće nemaju kupovnu moć da bi išli kupovati i da bi napunili te supermarkete ruske. Jer morate znati da ovih 104 dolara protuvrijednosti koji je on potrošio u tom ruskom supermarketu i on je to usporedio znači s Amerikom gdje to sve košta 400 dolara. No međutim, zaboravio je reći da je prosječna plaća u Rusiji nekih 700 do 800 dolara. Znači tih 100 dolara je jako puno novca ako pogledamo malo s ruske strane i zapravo 99% stanovnika si uopće ne može preuštiti tih 100 dolara, znači da napuni sebi jednom, dva puta, tri puta u mjesecu tu košaricu, kao što je to recimo ovdje u Njemačkoj normalno. Meni je normalno da tri puta u mjesecu odem u trgovinu i da napunim tu košaricu, jel? pa koliko god ona koštala, moraš jest. Tako da, e, mislim da je ovaj lik, ovaj Tucker Carlson, ne znam, možda je to nenamjerno, ali vjerujte mi, u životu ništa nije nenamjerno, pogotovo kod ovakvih stvari, ovakvih likova koji imaju jako puno pratitelja, znači ima jako puno utjecaja na ljude, mislim da je ovo sve isplanirano i na neki način ne zamjeram opće Amerikancima što su mu se zamjerili zbog ovoga, Ok, ako si napravio intervju sa Putinom, to je sve ok, super, Intervju je bio dobar, dobra pitanja, dobri odgovori, konstruktivni, ali ovakve stvari, ne znam zašto mu ovakve stvari trebaju. Znači ovo je potpuno nerealno što je napravio i usporedio jednu košaricu od 100 dolara koja je zapravo vrijedi jako puno u Rusiji, 100 dolara je jako puno jer oni ne zarađuju ništa. Standard je jako loš, inflacija je satrala zemlju, samo što on to naravno nije tako prikazao. I nemojmo se zavaravati, ako je inflacija pokosila Njemačku, Europu, Balkan i sve ostale zemlje. Vjerujte mi da je u Rusiji još gore. Tako da ljudi, nemojte vjerovati uvijek na prvu svemu što ljudi prikazuju danas u medijima. Evo u prošlom videu gdje sam naveo određene firme koje će dijeliti otkaze, koje već dijele otkaze, ljudi mi komentiraju, lažeš, bla bla bla. Pa ljudi, koristite internet, imate Google, možete sve provjeriti. Znači to su sve informacije koje sam ja prikupio, od toga napravio video da bi vi imali sve na jednom mjestu. Ne znam zašto bih lagao kod takvih stvari. Meni bi bilo drago da ljudi, da te firme u Njemačkoj sve zapošljavaju. Nažalost, situacija je drugačija. Firme se sele tamo gdje je jeftinije. Firme ne mogu izdržati ovu energetsku krizu. Vlada, nažalost, nema rješenja u Njemačkoj. I ljudi morat ćemo se suočiti sa valom otkaza koji su pred nama morat ćete se prekvalificirati da bi radili neke druge stvari i rekao sam u prošlom videu, većina vas neće to ni osjetiti, no bit će ljudi koji će to osjetiti na svojoj koži. Što vi mislite o ovoj usporedbi kupnje u ruskom supermarketu sa američkom? Da li je to realno ili nije? Što mislite, da li sam ja u pravu kada sam rekao da ovo nema nikakvog smisla kada je prosjek plaće nekih 700 do 800 dolara? Evo, obrazložite to nekako svojim odgovorom. Hvala svima koji me pratite i vidimo se u idućem klipu.